Dobroveče, dragi gledalci. U Hramu Paca dogodila se jedna nesreća. Na mjestu nesreće tu nam je jedan preživjeli oposum koji će svjedočiti o svojoj nezgodi i kako je preživio. Evo nas na mjestu nesreće. Preživjeli oposume, objasnite nam što li se dogodilo u ovom hramu. Dobro večer, dragi gledatelji. Trenutno se nalazimo ispred Hrama Pacova. Sada je ponoć i 8 minuta. Datum je 5.1.2017. Kao što možete vidjeti, hram Pacova je, kako da kažemo, doživjelo veliku stravičnu nezgodu. Naime, poginuo je kralj Pacova. Što to znači? Kralj Pacova je bio jedan ogromni vođa Pacova koji je nažalost preminuo. Naime, on je išao u Super Konzuma u Zagrebu i nažalost dok je trčkarao preko ceste, zgazio ga je kamion riječkih registracija, Manov kamion, znači taj Pacov je trenutno mrtav i kad su to čuli ostalih 20.000 Pacova, oni su naime bili veoma šokirani. Znači, i radi toga se desila ogromna nesreća, došlo je do potresa i izbio je ogromni vulkan, kao što vidite imamo ostatke ovdje. I Pacovi su to pokušali gasiti ovom vodom, ali nažalost nije pošlo po dobru, kako da kažemo. Sada ću vam prikazati stari hram kako izgledao i hram poslije ove nesreće koja je ubila glavnog Pacova. Eto, to su slike kako je hram izgledao. Oposme, povede nas sada u kovačnicu gdje su Pacovi ekstremno radili kada se dogodila ova situacija. Znači, kao što vidite, ovo je bio ulaz u hram i vidite da fale blokovi, fale sve, znači bio je ogromni potres. I ovdje, znači, penjemo se vamo preko ove rječice vamo i idemo, znači, ovdje vidite kako su njihovi nakovanji popadali i imali ste priliku vidjeti sprijeda kako su nakovanji izletjeli kroz stakla, kroz sve, znači nakovanji su apsolutno popadali, znači idemo ovdje gore, sad ne znam, evo ovdje, učemo ovdje, znači ovdje kovačnica. Kao što možete vidjeti, ovdje su Pacovi naporno radili, vidite imali su neko osvjetljenje, neko bijedno jebiga. Jadnice, a šta ćete, takav vam je život, jadni Pacovi, evo vidite, no. Ovo je sve popucalo od potresa, znači ovo je stvarno žalosno. Kakvim su uvjetima Pacovi radili, evo vidite ovdje imaju i prugu. Znači taj mi je pruga služila na primjer kad su ovdje bi oni radili. Dobro, i, dobro. I znači onda bi glavni Pacov, znači te smjene poslao bi na primjer vagon da obiđe sve te Pacove koji su tu i sa sjemenkama, bižima, rižima i oni bi to uzeli i jeli jer su jadni i bijedni i jer nisu imali ništa drugo za jest. Bili su gladni, ili tako? Tako je, pa oni su zato zapravo jadni. Evo vidite, ovo su jedini nakovanji koji su ostali u normalnom stanju, ono nisu ni pomakli, ni ovo je baš ono jako teško za vidjeti. I ovdje imamo isto malo čudnovato stanje, i ovdje je jako popadalo i tako to. I zabaga sam jebiga. I evo ovdje imate isto, ovdje baš ono nakupilo se nakovanja, sve ovo letjelo po zraku svugdje kad je umrao glavni Pacov jer su oni svi trčkarali tu, bio ogromni potres, potuckali se jadni i to je to. Jadni naši Pacovčići, znači oni su se sad trenutno nisu u stanju davati nikakve izjave, ne tišta, evo ja kao oposum dajem izjavu da su Pacovi trenutno, neki su pod velikim stresom i depresijom, neki su ok, nečije su obitelji stravično tužne, jadne, bijedne, a neki su čak ono bezosjećajni, nije ih briga za glavnog Pacova. I kao što vidite, ovo su Pacovi ostavili su, evo kao što možete vidjeti, znači ovo su tajne šifrirane poruke, znači ovo su šifrirane poruke. Sad moramo rušiti ove nakovanje od Pacova gdje su oni kovali. Znači ovo su sve šifrirane poruke. Znači ovo su čempioni iz LoL-a. Znači ako neko igra LoL, on će skužiti da su ovo imena čempiona. I ako malo bolje pogledate i pogledate prva slova ovih čempiona, dobit ćete
dobit ćete rečenicu koji su pacovi nama, meni i Doni i svim našim gledateljima ostavili. Znači, evo sada ćemo pročitati što piše. Znači, brand, znači B, E, Evelyn, dobro. D, Ziggs, I, Ivern, V, Vi, O, Olaf, T, Tristana, N, Nasus, I, Ilaoi, i onda ide razmak. S kao Sindra, T kao Timo i E kao Ezra. I ako to sve zajedno spojimo i ispašće nam da piše beživotnost. Eto, to misle pacovi onama. Ipak su oni draga i miroljubiva biće, mi ćemo njima oprostiti i pokušat ćemo ovaj hram nekako, ako ikako je moguće, popraviti. Restrukturirati. Tako je. Ne baš tako, ali nekako tako. Uglavnom, evo, da. Dođite vamo, gospodine Pacov, doma. Idem. Evo, ovdje su oni inače spavali, znači oni bi ovdje legli jadni i odmarali. I odmah bi ujutro otišli dole na posao, ali kao trenutno vidite koje su rupe nastale tijekom potresa, sad se više ne može ni hodati, znači popucali stropovi, sve jadno, bjedno, Bože sačuvaj. I to je to, dragi gledalci, od ovih ekskluzivnih vijesti. Ako želite pomoći jednim pacovima, njihovim obiteljima, da prebole ovu veliku nezgodu i da se riješe ovoga privremenog stresa, lajkajte video i napišite ponešto lijepo u komentaru kako bi se pacovi osjećali bolje. Hvala vam što ste gledali ovu reportažu. Laka vam noć!